Kroz nogometni klub Mladost iz Petrinje nastavlja se 105 godina duga tradicija organiziranog treniranja igranja nogometa u gradu. Naime, davne 1910. godine u Petrinji je osnovan prvi nogometni klub. Ljubav prema ovom sportu je ostala i stogodišnjak je dao puno kvalitetnih nogometaša koji su napravili vrhunske karijere. Danas je klub više orijentiran na rad s mlađim kategorijama te okuplja puno mladih koji uče prve nogometne korake, a također ima i seniore koji uspješno igraju u prvoj županijskoj ligi. Klub nam je predstavio njegov tajnik. Više od 100 godina se nogomet igra na ovim prostorima. Nekad su bila dva kluba u gradu, danas egzistira samo nogometni klub Mladost, ali eto, doista širok je pogon, imamo preko 250 igrača u našim raspoređeno u 8 dobnih kategorija. Radi se permanentno, radi se svakodnevno uvjetima koje imamo. Dakle, kad bi bili uvjeti bolji, kad bi imali teren s umjetnom travom, vjerojatno bi još više imali članova. Međutim, evo, nalazimo se, pokušavamo egzistirati sa svih 8 kategorija, dakle 8 kategorija mladeži sa kojima rade educirani treneri. I evo, iskoristit ću priliku i pohvalit se da jedini smo klub na županiji koji ima žensku ekipu, dakle koja nema nažalost konkurencije na županiji, pa igra protiv svojih vršnjaka, dakle protiv dečki. Jel, eto, nažalost kažem, nema ženske lige na području županije. Seniori su trenutno u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Prošle godine su igrali međužupanijsku ligu, nažalost, eto, desilo se da su ispali, ali u principu egzistiraju uvijek u tom rangu, dakle, ili prva županijska ili četvrta hrvatska nogometna liga. Mada, gledajući povijest, nekad je Mladost se naticala i u drugoj saveznoj ligi, jugoslavenskoj, među republičkoj ligi, trećoj hrvatskoj ligi i tako dalje. Međutim, eto, danas na ovim prostorima smo i u našim okvirima kojim možemo. Kako ste rekli, funkcionira 8 selekcija, znači ona piramida od škole nogometa do seniorske momčadi je posložena. Itekako je posložena, dakle djeca već od 5 godina kreću sa prvim treninzima u ovim najmlađim kategorijama koje mi zovemo prstići, pa dakle poslije preko limača, mlađi, stariji, pionira, juniora, kadeta do seniora. Dakle, sve kompletno piramida je posložena od ovih najmlađih kategorija do najstarijih, dakle do seniora. I evo, i to ću spomenuti, upravo ovih dana su formirani i veterani, dakle kao 9. kategorija, koji su isto tako uključeni u natjecanje u županijsku ligu. Budućnost kluba? Dobro pitanje. Ja vjerujem da će biti puno bolje. Normalno da težimo nekakvom napretku, ali primarni cilj nam je okupljanje što je moguće više mladeži. Dakle, što je moguće više mlađih kategorija, da djeci ponudimo da se bave sportom, da se bave nogometom. A rezultati, vjerujem, danas, sutra će dati svoje. Puno je igrača treniralo u ovome klubu, a neki su napravili i reprezentativne karijere. Dakle, 106 godina se permanentno nogomet igra na ovom području i doista prodefiliralo je mnogo, mnogo poznatih igrača. Prije svega spomenut ću našeg Petrinca, gospodina Marijana Vlaka, zatim Marijana Mrmića koji je eto, dogurao i sada je trener vratara Hrvatske nogometne reprezentacije. Igrači poput Zlatka Zahovića koji je igrao u Realu, mnogi još drugi, Nikole Marjanovića i tako dalje. Uz naše domaće igrače koji su eto, postavili svoj trag i u prvoj, drugoj i ostalim ligama.